Ocijenivši 2015. godinu u oblasti namjenske industrije kao veoma uspješnu, Šarović je naglasio da će ministarstvo nastojati da bude servis ovim kompanijama i da im pomogne da rezultati u ovoj godini budu bolji nego u prošloj. On je istakao da se Bosna i Hercegovina opredijelila da dosadašnji jedan zakon u ovoj oblasti podijeli na dva kako bi bili poboljšani uslovi poslovanja kompanija u namjenskoj industriji. Namjera nam je da kroz ovo zakonodavstvo o kojem ćemo i detaljima govoriti na ovom sastanku, da procedure za dobijanje izvoznih i uvoznih dozvola skratimo na pola, umjesto 60 dana da tu proceduru skratimo na 30 dana kako bi naše kompanije bile konkurentne. To je i jedan od zahtjeva koji je upravo došao od njih i mi ćemo nastojati da ispoštujemo procedure. Govoreći u ime najuspješnijih kompanija namjenske industrije u BiH, direktorica preduzeća Uniski Ineks iz Goražda, Munevera Fočo, kazala je da ova firma zapošljava 530 radnika, te da iz godine u godinu bilježi sve bolje poslovne rezultate. Izvozimo u više od 40 zemalja, a imamo stalnih kupaca negdje oko 105. I kao što je i gospodin Džahid rekao, i mi očekujemo dobit ove godine već u odnosu na prošlu godinu i procjenjujemo da će to biti negdje oko 6 miliona maraka. Konstatovano je da je na tom planu učinjen značajan napredak, te da je resorno ministarstvo prepoznalo šansu za ostvarivanje još boljih rezultata kada se radi o plasmanu proizvoda dvostruke namjene.